opet za dva tjedna prijavlje sa ovdje su krivo. Koja su ovdje krivo, pa to je najveća udruga na području općine Primislave. Da nije bilo, gospodine Marine, ja bi nije načelnica, načelnica, to znate. Aktivirali bi se uskoro, aktivirali bi se uskoro ovdje su krivo, bez koje se nije mogli uopće biti. Kuna, u proračunu su predviđena za ovo 2017. Evo, aktivirajte rojke su krilo, aktivirajte kute pavlji za par mjeseci i hop, sve po sud. Biti ne, bar ima dižno od vas, ne? Rojke su krilo je odvašeno možda, to više ne su tvoju. Evo, i tak, cijelo vrijeme glasajte, a ja cijelo glasajte. Evo, pijena vojska, pijena vojska.